Gdje su ti kanaderi, jesu li ispravni? Često puta propituje hrvatski žuti tisak iznoseći ponekad i neprovjerene tvrdnje o protupožarnoj sezoni. Zato smo došli u zrakoplovnu bazu Zemunik pokraj Zadra i za vas se uvjerili da je spremnost doslovce 100%. I to ne samo kanadera. Nedavni događaj od 7. srpnja, kad su protupožarni zrakoplovi djelovali simultano na 5 požarišta, potvrdili su sposobnost naših pilota, ali i otvorili temu nove taktike zračnog gašenja. Ove godine, to je točno 7. srpnja, smo imali priliku da smo djelovali sa 100%-nim snagama, govoreći prvenstveno o kanaderima CL-415 i traktorima, i to je prvi put da smo grupno djelovali na požarištima sa novim zrakoplovima Firebus. Međutim, ako se snage rasprše po svim požarima, u biti nemate nigdje veliku udarnu moć i ne možete pogasti. Najkvalitetniji način gašenja, po meni, a to upražnjavaju i sve ostale zemlje koje imaju kanadere, je udariti na jedno mjesto sa što većim snagama da bi se što prije zaustavio taj požar, pa se kasnije seliti na druge požare. Znam da to nije popularno među ljudima, jer svi bi htjeli barem jednog kanadera iznad sebe da im štiti, baš njih, jer svi smatraju da je baš kod njih najkritičnije. Međutim, kao što sam rekao, najkvalitetniji je način na jednom mjestu udariti sa što više snaga, pa ćemo kasnije preći na drugo mjesto. I smatram da ćemo na taj način što prije ugasiti sve požare, jer siciranjem aviona i primještanjem po jednog aviona na svako požarište nismo učinili ništa, jer on ne uspijeva ugasiti požar. Mislim i očekujem da će ova sezona biti jako dobra, jako učinkovita, jer pokazuje i sama entuzijazam i volja ljudi, što pokazuje i ova ispravnost zrakoplovne tehnike koja je ispravna ono, današnji dan 100%. To je vrlo rijetko postići, ali kažem opet, sa svješću ljudi, sa voljom za radom i sa onim što nas čekuju zadaće da to što bolje riješimo, mi smo tehničku ispravnost doveli na maksimalnu razinu. Ne mogu tu zanemariti isto tako ovaj zrakoplovno-tehnički zavod koji služi, znači, u potporu u dovođenju tih zrakoplova poslije godišnjih pregleda na tu razinu. Međutim, ove sitne popravke, sitni radovi koji se odvijaju našim razinama, za što smo mi ovlašteni, mi to rješavamo u jednom danu. Posebno je sretna okolnost što su nabavljene nova 3 Firebossa, usavršena R traktora koji su pojačali sposobnost djelovanja. Sada Hrvatska ima ukupno 16 zrakoplovnih jedinica u protupožarnim snagama. Iza nas je Fireboss, znači R traktor, na kojeg su stavili ove plovke i dali mu jednu prednost u odnosu na stari R traktor koji smo mi imali od 2000. godine i koji smo koristili od 2000. godine. Da može sada skupljati i na vodi, znači na moru, na jezerima ili na rijekama, može skupljati kao i kanader vodu i tako smo ubrzali proces skupljanja i bacanja, znači skratili mu krug, dok je stari naš air traktor, mi ga to izmilja zovemo stari air traktor, mora se vraćati na aerodrom i točiti ga pomoću cisterne i onda bi dolazili na požar. Evo ovi novi avioni, 3 komada su došli ove godine. I mogu reći da imam čast da, tak se zove, sam prvi u Hrvatskoj koji je počeo leti s tim avionima i znači moji dečki koji vole nešto novo u hrvatsko gašenje požara. Malo ovako izgleda, malo manje nego kanader, ali u biti to je jako veliki avion. To je najveći jednomotorno helicopterski avion na svijetu, raspona krila od 20 metara, spremnik vode mu je 3000 litara. Negdje trajnost u zraku ima oko 4-4,5 sata. Znači, vrlo koristan stroj, baš zbog toga što 3000 litara na požaru je vrlo, vrlo, vrlo korisno i pogotovo zato što je vrlo precizan za gađanje i tako. Ako niste znali, svakodnevno je u zračnim protupožarnim snagama angažirano 150 do 160 ljudi. U predsezoni intervenirali su već 30 puta, imali 150 sati naleta kanadera sa 1100 vodenih bombi. Kanader nije malen zrakoplov i ima sjajne tehničke mogućnosti. Kanader CL-415 po mom mišljenju jedan je od najboljih aviona za gašenje požara. On ima dva motora, svaki po 2380 konjskih snaga. Dužina mu je negdje oko 23 metra, širina preko 28 metara i visina nešto ispod 10 metara. Kao što sam rekao, nosi 6200 litara vode i u zraku prilikom gašenja požara mi smo negdje između 3,5 do 4 sata.
Maksimalno ograničenje koje imamo u jednom danu na požarima je 7 sati u gašenju požara, odnosno 80 bacanja što prije dođe. Znači, kanader ima nosi, odnosno skuplja 6200 litara, to se sprema u dva rezervara, svaki po 3100 litara. Osim tih rezervara imamo i rezervare pjenila koji nam pospješuju samo gašenje požara. Za gašenje požara imamo 4 vrata koje možemo selektirano otvarati jedna po jedna, odnosno možemo sva 4 odjednom, što je najveća vodena bomba, najveći udar, što mi i najčešće koristimo. Za skupljanje vode imamo 2 crpke, otprilike ove veličine, i za 10 sekundi skupimo tih 6200 litara. One se nazivaju crpke, međutim, to su čiste 2 cijevi i slobodnim protekom ulazi voda u rezervare. Od 6 posada kanadera od 1. lipnja do kraja listopada neprekidno dežuraju 4, a ostali su u pričuvi. Jednu posadu čine kapetan, kopilot i tehničar, a obuka jednog kapetana, ako se uzmu u obzir samo sati obuke, stoji oko 5 milijuna eura. Kako je europski standard 2,5 posade po zrakoplovu, Hrvatska je sada ispod te razine, no očekuje se obučavanje novih ljudi kao i nabava novih kanadera. Sljedeće godine Hrvatska će dobiti još 2 zrakoplova, 2 kanadera, i to u drugom, odnosno u proljeće prvi i krajem godine drugi avion. Time bi se naročito povećala flota ove eskadrile i pospješilo samo gašenje požara. Međutim, još uvijek je tu veliki problem u broju posada. Evo, trenutno imamo 5 kapetana i 1 kapetana iz mirovine. Nadam se kako ćemo ove godine uspjeti zaškolovati još barem 1 ili 2 kapetana. Malo je i destimulativna plaća pilota, iako je za naše prilike značajna. Naime, u Italiji kapetan kanadera zarađuje 15.000 eura mjesečno, u Francuskoj 9, a u Grčkoj 4,5. Naši zrakoplovci primaju puno manje, a svjesni su i težine svoje struke. O zahtjevnosti ovog posla mogu samo izjaviti da prošle godine u protupožarnoj sezoni izgubio sam 8 kg na težini, pa to vam sve govori. Inače, temperatura u kanaderu često se zna podići preko 35 stupnjeva pa do 40 stupnjeva. Iako imamo klima uređaj, on ne uspijeva kod tih svih temperatura toliko ohladiti ovaj avion. O našoj kvaliteti i načinu rada, našem načinu gašenja, govori i nedavno dodijeljene medalje koje smo dobili od grčkog predsjednika, odnosno grčkog premijera, za gašenje požara u Grčkoj, kada smo iskazali izrazitu hrabrost u samom gašenju tih požara. Da bi gašenje bilo uspješno, potrebna je suradnja sa zemaljskim snagama. U tu svrhu ove godine uvedena jedna novina, a dodatnih ideja ne nedostaje. Ove godine također prvi put imamo, znači, sastavljene timove skupa između bojne specijalne djelovanja, to su specijalci koji su obučeni za spašavanje ljudi iz planine, sa mora i tako dalje, i oni u svom sastavu imaju, to je četvrčlana ekipa, imaju jednog liječnika, to jest jednog obučenog medicinskog tehničara koji će pružiti prvu pomoć i do dolaska u bolnicu zbrinuti na neki način toga. Oni zajedno djeluju na 2 lokacije sa našim posadama. To je jedna lokacija na Lučkome, gdje je skupa helikopteri posada Mi-171-Eš i četvrčlani tip bojne za specijalno djelovanje. Isto tako, to se nalazi takav tim u Divuljama, oni su operativno na uporabi 24 sata, tako da pored toga što služe za spašavanje i ljudi iz mora i sa planina, isto tako služe za izvlačenje vatrogasaca, ne daj Bože, u slučaju da budu u okruženju vatrene stihije. Suradnja sa vatrogascima je dobra, međutim, u svakom slučaju ona bi mogla biti još bolja i još kvalitetnija. Pod time mislim da bismo svake godine trebali imati barem 2 do 3 seminara van protupožarne sezone, na kojim bi se sastali piloti kanadera, za vatrogasni zapovjednici, odnosno sami vatrogasci koji sudjeluju u gašenju požara, kako bismo se dogovorili na koji način šta raditi. Tako da bi na samom požarištu, kada je najpotrebnija kvalitetna koordinacija, ona bila na vrhuncu. Da bismo mogli, tako reći, samo pogledom i s jednom reći znati šta ko misli, na koji način da koordiniramo samo gašenje požara.
Tijekom 2007. godine zrakoplovne su snage sudjelovale na 225 požarišta, te imale ukupno 1990 sati naleta. Samo kanaderi imali su više od 1100 sati leta. No da, sama satnica nije važna, govori i činjenica da su naši piloti po satu izbacivali i do 4 puta više vodenih bombi od svojih europskih kolega. Moglo bi se reći da su aparati kanadske tvrtke Bombardier time dovedeni do krajnjih granica tehničkih mogućnosti. Zato, dragi gasitelji, kad sljedeći puta zatrebate podršku iz zraka, ne budite kritični. Znajte da naši dečki rade sve što mogu u datom trenutku, te da odozgo imaju točan pregled požarišta.